Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima jednog od najslavnijih začina u povijesti koji se naziva lovorov list. Ova današnja emisija je specijalno napravljena za sve vas koji me redovito pratite, gdje ću vam dati nevjerojatne detaljne upute kao nikada u mome životu o nevjerojatnom utjecaju lovorovog lista na vaše zdravlje. Što je lovorov list, odakle potiče, koje su zdravstvene blagodati, koje su primjene, koji su recepti, čak ću vam dati u današnjoj emisiji ono ko ne smije konzumirati sami lovorov list, da bi imali sve potrebite informacije u jednom videozapisu. I ovo je vjerojatno jedini videozapis o lovorovom listu koji ćete ikada trebati, zato budite strpljivi, svi vi koji želite naravno saznati kako lovorov list utječe na vaše zdravlje, pratite temeljitu emisiju do samoga kraja. Lovorov list je od davnina korišten kao znak slave i pobjede, te su ga zbog toga glave starih rimskih imperatora bile ukrašene vijencom od lovorovog lišća. Zar nije čudo da je lovorov list višestruko izvanredno bitan čak od davne povijesti? Lovor ili Laurus nobilis je biljka mediteranskog podrijetla koja ponekad uspijeva i na blagoj kontinentalnoj klimi. To je zimzeleno drvo koje cvjeta u proljeće, a ima snažni miris i gorki okus. Plod lovora su male bobice, a lovorov list se koristi kao začin, ali i kao lijek zbog svog posebnog sastava. Lovorov list se koristio kao ukras, isto tako u magiji, kao začin i lijek za mnoge bolesti. Lovorov list je lijek protiv kašlja, bolova, glavobolja, problema sa kožom i kosom. Od lovora se može napraviti čaj, ljekovito ulje, ali najviše ga se koristi za začinjavanje jela, kao začin jer se lijepo slaže s jelima od povrća, mesa, pečenjima, čak i desertima. Svi znate za lovorov list. Lovorov list, zapravo htio bih jednu informaciju jako bitno reći. Evo ga vam ja govorim ovako mojim pacijentima i koji me redovito slušaju. Začini su nešto što trebate u svojoj svakodnevnoj prehrani. Jer vi kad razmišljate, ne znam, o namirnicama, vi možete veliku većinu namirnica jesti u nenormnim količinama i da imate jako male zdravstvene blagodati. Redovito konzumiranje pravog začina, recimo kao što je lovorov list, a danas u svijetu poznajemo tisuće začina, oni u jako malim koncentracijama i na dnevnoj bazi mogu značajno poboljšati vaše zdravlje. Takva je situacija sa samim lovorovim listom. Lovorov list raste na skupini zimzelenih biljaka koje pripadaju biljnoj obitelji Lauraceae. Miris i okus dolaze iz eteričnog ulja biljke, što je oko 2% biljke po težini. Za lovorov list se kaže da ima jaču aromu od okusa. Lovorov list sadrži eterična ulja, tanine, terpene, aromatske tvari, minerale poput natrija, kalija, magnezija, željeza, čak sadrži dijetalna vlakna, bitne vitamine kao što su vitamin A, vitamin C i vitamin B. Ako se pitate je li lovorov list otrovan, odgovor je potvrdan. Ipak lovorov list je otrovan samo za životinje, posebno pse i mačke, te ga oni nikako ne bi smjeli jesti. Biljka lovora ili sam dio, nešto što se naziva trešnja, ali latinski Prunus laurocerasus, ima male tamne bobice koje sadrže spoj prulastrarin, koji se u manjoj dozi koristi kao uspavljujući agens. U većoj mjeri je iznimno otrovan, pa se samostalna upotreba te biljke ne preporučuje nikad jer ne može biti sigurni koja je točna koncentracija toga spoja i morate voditi računa da preumjereno korištenje lovorovog lista može biti štetno. Danas znamo puno više vrsta lovorovog lista, a neki od najpoznatijih su kalifornijski lovorov list, indijski lovorov list, indonezijski, zapadnoindijski, meksički i mnogi drugi. Poanta je da shvatite, kao ništa za Boga miloga u ovome svijetu ne smijete koristiti neumjereno i prekomjerno. Prekomjerna konzumacija lovorovog lista može vam značajno naškoditi. Zato je ključ u svemu ovome, dragi gledatelji. Bilo kakav oblik prirodnog liječenja morate ga jako dobro naučiti. Kako ćete ga dobro naučiti? Možete pratiti osobe kao što sam ja ili slične osobe koje vas educiraju putem interneta, a još jedna izvanredna verzija je toga da jednostavno čitate knjige, educirate se. Jer mi nažalost živimo u vremenima kad se mi praktično ništa ne educiramo i rekao sam vam puno puta, nije isto kad pročitate 1, 10, 50 ili 1000 knjiga. Ja vam danas radim sa pacijentima i izučavam prirodno liječenje skoro 30 godina.
I mislim da bi mogao raditi još 300 godina, učiti i pročitati još, 100.000 knjiga, ne bi znao dovoljno koliko bi trebalo znati. Nažalost, veliki broj osoba sebi utvara da zna što su prirodni lijekovi, zapravo ne znate ništa i ključ vam je učite, pratite video zapise, čitajte kao recimo ovu moju knjigu o isprekidanom postu ili mojoj knjizi o prirodnim lijekovima koje mogu vam značajno pomoći. Koje su zdravstvene blagodati lovorovog lista? Prije svega posjeduje antimikrobna i antioksidativna svojstva. Lovorov list je krcat protuupalni, antimikrobnim i antioksidativnim supstancama. Ova biljka sadrži više od 80 identificiranih spojeva, uključujući polifenole, eukaliptol, cineol, sabinin ili enalol. Danas znamo da lovorov list uklanja štetne bakterije poput salmonele i escherichie coli. A najveći učinak na štetne bakterije ima ulje od lovorovog lista. Studije pokazuju da je prirodni lijek protiv kandida i infekcije i pomoć prilikom zacjeljivanja rana, te posjeduje antikancerogena svojstva. Studije su potvrdile da upotreba ekstrakta lovorovog lista štiti od raka dojke, generalno je krasni antikancerogeni lijek, posebno protiv, rekli smo, raka dojke i raka debeloga crijeva. I danas studije pokazuju da sami lovorov list posjeduje određena vrsta antikancerogenih svojstva. Mi živimo danas u vremenima kada je rak kao takav u enormnom porastu. Uzroci raka su mnogi, najgore vrste raka su rak dojke, rak debeloga crijeva i nešto što se naziva rak pluća. Iako su i ostale vrste raka u puno većem porastu, ove 3 vrste raka su enormno opasni. Ključ je kada osoba dobiva rak da ima nešto što se naziva, ili zapravo stanice raka zaobilaze jedan mehanizam u vašem tijelu koji se naziva apoptoza. Apoptoza znači da stanice i bilo koja stanica u vašem tijelu, ona ima svoj nekakav početak ili ajmo reći rođenje, rasti, onda svaka stanica mora odumirati. I taj cijeli proces nama traje cijeli život. Ono što nažalost su napravili stanice raka, zaobišle su taj dio samouništenja ili apoptoze, kao što je naravno kod svake normalne stanice. I radi toga nastaju stanice raka. Ono što lovorov list danas vama radi, posjeduje određena svojstva koja potiču stanicama raka da krenu u tu fazu samoodumiranja, čak i prevencije raka. Ne bila izvanredna informacija da redovitim korištenjem lovorovog lista prevenirate i ove teške vrste bolesti i oboljenja. Lovorov list ima svojstva za kontrolu inzulina u krvi te sprečavanje dijabetesa. Prirodni je lijek za sprečavanje lošeg kolesterola u krvi te nastanak krvnih ugrušaka. Ovo sve znači da najgore bolesti modernog čovjeka, kao što su dijabetes i bolesti srca, mogu se prevenirati lovorovim listom. Lovorov list može utjecati na gastrointestinalni sustav sprečavanjem oštećenja želuca i promicanjem mokrenja, što pomaže u oslobađanju toksina u tijelu i pomaže u zdravlju bubrega. Unutar lovorovog lišća se nalaze određeni organski spojevi koji sadrže enzime koji također mogu pomoći u ublažavanju želučanih tegoba, zaštiti od bubrečnih kamenaca i sindroma iritabilnog crijeva, kao što su nadutost i plin, a prirodni lijek je za zdravlje kose, vlašića, čak i štiti od ensekata. Sve ovo vam radi lovorov list. Ali ono što vam zapravo želim reći, moji dragi gledatelji, što zapravo svi vi radite enormne pogreške. Vama najbolji prirodni lijek u povijesti nikada neće pomoći ako vi nemate uredan, kvalitetan, zdravi život. Ovo prevedeno znači, ako koristite 2, 3, 5, 10 lijekova dnevno, ne pomaže vam niti jedan najbolji prirodni lijek na svijetu. Ako imate prekomjernu tjelesnu težinu. Ako svaki dan konzumirate 3, 4, 5 obroka dnevno, svaki dan, konzumirate najčešće izuzetno loše namirnice, vama niti jedan prirodni lijek u povijesti neće pomoći. Vi svi koji imate problema sa stresom, nesanicom, problema sa mnogim drugim potencijalnim štetnim faktorima, vi ćete nikada zapravo šta god da radite u životu nećete si pomoći. Vama ne pomaže niti jedan od ovih mojih skoro 4500 video zapisa na društvenim mrežama, jer vi ne možete pogledati jedan video zapis i sebe liječiti. Znate koliko sam puta, moji dragi gledatelji, u svojoj ordinaciji video da je svi vi koji ste enormno bolesni, a danas smo bolesni nego ikada u životu, mislite da zdravo živite. Ako zdravo živite, bili bi zdravi, ali tako, moji dragi gledatelji?
ne bi bili bolesni i pili ne znam koliko vrsta lijekova. Prije svega edukacija, ili ako ste bolesni i želite se zdravo liječiti, vama treba stručno vođeno medicinsko liječenje. I ono će vam čak pomoći i lovorov list ako znate kako on može prakticirati se iz puno drugih zdravstvenih blagodati. Lovorov list ima protuupalna svojstva koja pomažu u ublažavanju reumatskih bolova, upala zglobova kao i artritisa, uganuća i kontuzija. Lovorov list ima iskašljavajući učinak koji može pomoći u uklanjanju nakupljene sluzi i sluzbi u respiratornom traktu, osobito u slučajevima prehlade, gripe i bronhitisa. Budući da lovorov list ima antibakterijska i antiseptička svojstva, također je koristan za uklanjanje i zaštitu bakterija i virusa koji mogu uzrokovati respiratorne infekcije. Lovorov list sadrži antioksidativna svojstva koje mogu pomoći u pamćenju i smanjenju drugih kognitivnih problema od starenja, poput neurodegenerativnih poremećaja. Lovorov list sadrži tvari poput linalola i eukaliptola koji pomažu u opuštanju središnjeg živčanog sustava i ublažavaju stres, tjeskobu, čak i nesanicu. Čaj od lovoroga lista pomaže u čišćenju sinusa i u borbi protiv prehlade i gripe. Upotrebljava se u liječenju gubitka apetita, djeluje umirujuće, čak pomaže kod svih ovih psiholoških problema. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Sad ako imate super zdrav način života, ako prakticirate nešto što se naziva isprekidani post koji vam piše u mojoj knjizi, dakle pravilno prakticiranje isprekidanog posta zajedno sa korištenjem lovorovog lista bi mogli sebi značajno pomoći u vašemu zdravlju. Samo je kvaka, je tako, pročitati jednu knjigu ili pročitati 10-50 knjiga. To zapravo nitko ne radi. I zato nemojte se čutiti što ste bolesni. Ne možete očekivati da ćete piti čaj od ovoga lista i izliječiti artropske promjene koljena ako pijete 5 vrsta lijekova i živite katastrofa. Imate 30 kila viška, ništa vam ne pomaže. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Zdrav način života, edukacija o prirodnim lijekovima, onda možete imati enormnu šansu zdravog načina života. Kako spremiti lovorov list? Svježi lovorov list se bere kada su potpuno razvijeni, što znači da imaju gotovo kožastu strukturu. Mladi listovi bi sušenjem pocrnili. Svježi lovorov list se može koristiti za začinjavanje deserta, ali i za ostala jela je pametnije koristiti osušeni lovorov list koji ima istančaniju aromu. Sušenje lovorovog lista se provodi u tamnom i mračnom mjestu. Za sušenje izaberite velike tamno-zelene listove koje ćete poredati na ravnoj površini i ostaviti dok se potpuno ne osuše. Tako ih možete čuvati par mjeseci u nekoj zatvorenoj posudi. Ako su listovi posmeđeli i izgubili boju, vjerojatno su izgubili i aromu. To možete provjeriti tako da jedan lovorov list lagano slomite i provjerite da li miriše još uvijek. Nema bolje verzija, to zapravo nitko nažalost ne radi, da sami sebi pravite prirodne lijekove. Vi svi koji imate blagotvornu mogućnost, dakle ja vam osobno zavidim, ako imate mogućnost praviti svoje prirodne lijekove, imate recimo lovorov list kod sebe u vrtu, imate nevjerojatnu šansu poboljšavanja vašeg zdravlja. Jer vi koji koristite ovakav lovorov list imate najbolju šansu poticanja vašeg zdravlja i putem lovorovog lista. Možete ga sušiti, kao što sam rekao, koristiti ga, nevjerojatne zdravstvene blagodati. Kako napraviti ulje od lovorovog lista? Trebat ćete vam sljedeći sastojci: 30 g lovorovog lišća, 250 ml maslinovog ulja. Maslinovim uljem prelijte listove lovora u staklenoj posudi te ih ostavite 14 dana na tamnom mjestu. Tu i tamo bocu protresite, te nakon 14 dana ulje procijedite. Ulje ima višestruke primjene, kao što su olakšavanje bolova u zglobovima, liječenje migrena i glavobolja, utrljevanje na sljepočnice, jačanje imuniteta, poboljšavanje probave i zdravlja. Nećete vjerovati, vi u ovoj situaciji kombinirate lovorov list i sa maslinovim uljem. Organsko maslinovo ulje, ekstra djevičansko, lovorov list, 2 tjedna držite u tamnoj prostoriji, procijedite, koristite ga. Za sve ovo što sam rekao, čak možete ga koristiti u napicima, mnoge toga ima primjene, mislim da je ovo izvanredan aromatični prirodni lijek. Lovorov list možete koristiti i za kosu. Lovorov list se koristi za rast i obnovu oštećenja i suhe kose, posebno u azijskim zemljama.
Za kosu možete koristiti mljeveno sušeno lišće lovora ili čaj od lovora s kojim ćete isprati vlasti nakon pranja uobičajenim šamponom. Neke od primjena lovorovog lista za kosu su da pomaže kod obnove i rasta kose, ublažava svrbež i crvenilo skalpa, smanjuje pojavu prhuti, a za veća mjesta možete koristiti čak i ako imate osip. Možete dodati čak u lovorov lišt ili prah od lovorovog lista malo kapi od limunovog soka. Tako primijenjenu smjes dnevno nanesite na tijeme, držite par minuta te zatim isperite. Dakle, imate prah od lovorovog lista, možete ga pomiješati malo sa limunovim sokom, promiješate, utrljate u skalp, 2 do 3 minute i isperete recimo 1 puta tjedno. Dakle, lovorov list može vam pomoći i u zdravlju vaše kože. Lovorov list isto tako se bori protiv insekata. U narodu se još od davnina je poznato da je lovorov list prirodni repelent raznih insekata, manjih ili većih. Nije sasvim poznato zašto lovorov list odbija insekte, ali se to pripisuje prirodnim sastojcima koje posjeduje, mircenu i eugenovu. Može se koristiti lovorov list protiv žohara, protiv komaraca, moljaca, protiv muha. Postavite lovorovo lišće na mjesta gdje najčešće se nalazite ili primjećujete neke od ovih insekata. Kroz par dana bi se odbijajući efekt lovora trebao ispoljiti. Lovorov list može biti koristan protiv kručnih mrava, zapravo nećete vjerovati. Dakle, evo vam interesantna informacija, čak i za one insekte koje vas potencijalno mogu infestirati vas ili vašu kuću, čaj lovorov lista, zapravo sami lovorov list možete koristiti. Lovorov list se koristi kao lijek za kašalj. Kad se koristi lovorov list za grlo, to obično bude u obliku čaja od lovora ili sirupa od lovorovog lista za iskašljavanje. Zbog svojih ljekovitih svojstava. Lovorov je odlična alternativa u uobičajenim pastilama protiv kašlja. Posebno pomaže kod suhoga kašlja. Čaj od lovora pripremite od 4 suha lovorova lista i 250 ml vode. Čaj napravite tako da zagrijete vodu do vrenja u manjem loncu i onda ubacite listove lovora. Ostavite otprilike 2 do 3 minute u loncu dok voda ključa. Sklonite lonac sa štednjaka te procijedite čaj. Kad se čaj od lovora malo ohladi, u njega možete dodati žličicu meda ili par kapi limunovog soka. Protiv kašlja možete piti sirup od lovorovog lista i same kadule, što je nevjerojatno bitno za reći. Lovorov list je izvanredan čaj za infekcije gornjih dišnih puteva protiv kašlja. Još je interesantna izvanredna začinska biljka je kadulja. Kad kombinirate kadulju, lovorov list za vaše grlo, izvanredna situacija. Čaj od lovorovog lista za zglobove. Lovorov list ima protuupalna svojstva i koristi se za olakšavanje boli u mišićima i zglobovima nastale zbog artritisa. Lovor neće izliječiti artritis, ali može pomoći ublažiti bol. Izrada čaja od lovora za pomoć kod boli u zglobovima. Pomiješajte 300 ml vode sa 5 g lovorovog lista. Kuhajte 6 minuta pa maknite lonac sa vatre. Poklopite ga i ostavite da stoji 3 do 4 sata. Nakon 3 do 4 sata ga procijedite i pijte ga u malim gutljajima otprilike 12 sati zaredom. Dakle, čaj od lovorovog lista je blagotvoran dio i pomoći kod vaših bolesnih zglobova.